Ima li gdje ljepšeg kraja kao rodna gruda ova koju čine stare župe, šeher, žepče i osova? Nigdje nema te ljepote, rodna grudo, rodni kraju, u tebi sam Hrvat rođen, u tebi mi ko u raju. No, mi žurimo dalje. Vozimo kanjonom rijeke Bosne i 40 km nakon Zenice očekujemo da nam se ukaže naš cilj. Nova hrvatska enklava, Žepče. O njima se malo zna, a obranili su široki prostor uz rijeku Bosnu, sve do Zavidovića i Magle. Sigur je Hrvatsko, ja. Dvije slike, fotokopija, domovnice. Poseban doživljaj u ovoj enklavi daje mogućnost stjecanja hrvatskih dokumenata. Domovnice i putovnice izdaju se u prostorima konzulata Republike Hrvatske u Žepču. Nije isto hrvatsku putovnicu primjeti u Zagrebu i u Usali i Žepču. Ljudi se prosto ne vjeruju sami sebi kad dođu da prime tu putnu ispravu. To moguće je poslije toliko godina da Hrvat može dobiti svoj dokumenat u svojoj matičnoj općini rođenja. To je, neopisivo je to. A mogu vam navesti jedan primjer sa nedavnog glasovanja, kada su ljudi dolazili koji nisu imali domovnicu. To je, pa čak neki su nam donosili domovnice iz 43. godine dokaz o hrvatskom državljanstvu. To je. Takve isprave uglavnom donose stariji ljudi, oni koji su kroz dugi period komunizma svojim svjedočenjima i zatvorskim danima prenosili na mlađi naraštaj ideju nezavisne hrvatske države. Nisu se ni nakon prošlog rata htjeli pomiriti da je više nema, pa su bili križari. Danas se prisjećaju. Ja sam bio za vrijeme Drugog svjetskog rata u Hrvatskoj vojsci. Prošao sam križni put, logore. Prošao sam ja do bugarske granice. To je bio tako težak put gdje su ljudi ubijani, mučeni na sve moguće načine. Ja se sa tim socijalizmom zavadio, zauvijek bio. Vrat je bio završeno, su ubijali, pa su bili i u kapulara. I da ne nabrajam, tako je mnogo, mnogo ubijeno samo s našeg kraja i poslije rata. A običaj me bio to, jer je to uvodana praksa, da su ljude za neke stvari sitnice osuđivali. Sitnice su ne osuđivali jer ih ne mogu ubiti. Onda ki ubije u zatvoru, kao da on pošao bježati. Znaš, kao da ovako izmislio neku nesreću, kao da u zatvoru. Jedan je bio u zatvoru 5, a drugi 10 godina. I tko može zaustaviti riječi kad su događaji iz mladosti svježiji nego mnogi od ovih dana? Oni su opet dobili domovnicu i sada su mirni, jer vide da njihova žrtva nije bila uzaludna. Danas s ponosom prekapaju po požutjelim listinama koje su donedavno potajno iščitavali. Hrvatska državna ideja je i opstala i danas se realizirala zahvaljujući ovakvim posve običnim ljudima koji nikad nisu u ime boljeg života pravili kompromis s komunizmom i Jugoslavijom. Zato danas nazdravljaju žepačkom dijelu opće hrvatskog i svog sna. Veselje, ipak u našem narodu, iako smo platili mnogo to i veselje i tu slobodu. Pa šta ćemo, ne možemo plakati svaki dan, moramo se i veseliti. Kakva je razlika između današnjeg prela i ono kad ste vi bili mladi?
Pa ima neke razlike, znate što? Mnogo je se toga zaboravilo starinski običaja. Svaki čovjek od najmlađega do najstarijega u našem kraju je od samog početka rata i tijekom rata pokazao jednu želju da ostane ovdje, da ostane na svome. Oni koji su morali to su pokazali borbom, a oni koji nisu imali tu obvezu pjesmom. Bez područja s hrvatskim predznakom teško je opstati u Bosni. Stariji ljudi, poput Antuna Pranića, koji dugo pamte, znaju da se enklave teško mogu održati samo vlastitom snagom. Ma ima poruku da se malo više brinu o ovoj našoj Bosni, jer malo nas je. Ako nam ne bi neko sa strane pomogao, mi bi loše prošlo. Unatoč svojim domovima i na odlučnost da se bore do kraja. Ostavljamo ih zadivljeni njihovom vitalnošću u nadi da će njihovi bosanski krajolici ostati im obitavalištem za mnogo naraštaja. Oni tu zapravo i moraju ostati, jer obranom svoje enklave zapravo brane i sjećanje na tisuće prognanih bosanskih Hrvata koji su sada negdje drugdje. Oni su posljednja skupina Hrvata koja živi uz rijeku Bosnu. Rijeku, simbol bosanskih banova i kraljeva koji su se pred raznim agresorima stalno povlačili prema zapadnim stranama. Žepačka enklava je taj povijesni put zaustavila i time stvorila preduvjete da se u budućnosti mnogi izgnani, sada i nekada, vrate na obale rijeke Bosne, rijeke koja, ma gdje bili, teče kroz njihove pjesme i koju ne mogu zaboraviti.